novim problemima u poslovanju zbog virusa javljaju se poduzetnici iz raznih sektora, turizam bilježi otkazivanja, prijevoznici probleme na granicama, no sve je za sad malih razmjera, pa nema veće zabrinutosti. Poduzetnike je u gospodarsku komoru došao umiriti ministar unutarnjih poslova. Koronavirus ovim turistima ipak nije toliko strašan da bi zbog toga propustili ljepotu dubrovačkih zidina i starog grada. Nisam zabrinuta zbog koronavirusa. Mislim da treba poduzeti mjere opreza, prati ruke, paziti s kime dolaziš u kontakt, ali u stvari je kao i bilo koja obična bolest. Mi smo više zabrinuti da ne zapnemo ovdje zbog reakcije u vašoj zemlji, da ne bismo dobili neki žig u putovnicu pa da ne možemo natrag kući. Veća je ipak zabrinutost azijskih turista. Svjedoče turističke tvrtke s kriznog sastanka s ministrom unutarnjih poslova u gospodarskoj komori. Mi imamo veliki udio u prihodu azijskih tržišta i one su sada u ovome dijelu dobar dio grupa koje su trebale proći kroz Hrvatsku otkazale. Otkazivanja bilježe i hotelijeri. Prije svega radi se o otkazima grupa s područja Italije i nekih kongresa. No s druge strane mogu sa zadovoljstvom reći da što se glavne turističke sezone tiče, otkaza praktički nema. Može biti do nekakvih pada u vrh glave do 5% prihoda u tom segmentu, tako da mi tu ne očekujemo neke velike disproporcije u odnosu na prošlu godinu. Unatoč prvim problemima, situacija, kažu iz komore, nije dramatična, ali najviše brinu poslovi s Italijom, najvećim trgovinskim partnerom. I naravno da postoji određena zabrinutost, ali mi smo u kontaktu sa našim tvrtkama, za sada nekih većih problema nema. Što bi rekao jedan vaš kolega, nema kolone zbog korone. Ipak ima kolone, ali ne iz Italije nego iz Slovenije, na Bregani. Prijevoznici se žale na rigorozne državne mjere na granicama. Imamo informacije da je nekoliko vozača, hrvatskih vozača, dakle naglašavam hrvatskih vozača, dakle poslano tijekom noći i dana u samoizolaciju na 14 dana, dakle bez nekakvih, dakle, sumnji u to. Ministar gospodarstva iz Brisela najavljuje. Svjesni činjenice da je virus danas već u Hrvatskoj, morat ćemo neke stvari, siguran sam, i brže i malo drastičnije primjenjivati. Zagrebačka burza i danas u minusu, ali brokeri kažu da unatoč rasprodaji dionica nema panike. Postoje ljudi koji lakše reagiraju na takve informacije i oni su bez obzira o kojoj dionici se radi, oni su reagirali, ali opet kažem, spremno su dočekali drugi investitori koji u svemu tome vide svoju priliku. Iz Ericsson Tesla pak javljaju da su se radnici nakon dva dana rada od kuće vratili u tvrtku.